svega čestitke potpredsjedniku Vlade i ministru hrvatskih branitelja Tomi Medvedu, cijelom njegovom timu za ovaj projekt veteranskih centara. Ovo je dakle drugi koji je u potpunosti u funkciji nakon Šibenika. Uskoro je operativna i Petrinja, a nakon toga i Daruvar uz već postojeći Olimpik, dakle pet ovakvih rehabilitacijskih centara. Signal poštovanja i zahvalnosti hrvatskim braniteljima i njihovim obiteljima za sve što su učinili za slobodu, demokraciju Hrvatske. Također, važno je reći da ćemo i kroz idućih nekoliko godina izdvojiti dodatna sredstva iz financijske perspektive 2021-2027, uložiti u još tri veteranska centra, a nastavit ćemo nakon jedinstvenog zakona o pravima hrvatskih branitelja, zakona o nestalima, zakona o civilnim stradalnicima u Domovinskom ratu, ukinut ćemo i zakon kojim je smanjena mirovina po posebnim propisima. Tu se ta mirovina odnosila na oko 62.000 hrvatskih branitelja i njihovih obitelji i vratiti onih 10%. Tamo svake godine i uvijek smo u onoj jedinoj službenoj koloni, jedinoj službenoj organizaciji koja organizira spomen područje. Nije bilo nekih posebnih kontakata, dan sjećanja na holokaust, potpredsjednica Šimprega, ministrica Obuljen Koržinek, mislim da bio je ministar Grbić Radman i predsjednik Hrvatskog sabora, bili su danas na Mirogoju. Hrvatska uskoro počinje predsjedanje Međunarodnim savezom za sjećanje na holokaust, prema tome cijeli naš dijalog i sve naše aktivnosti usmjerene su na to da se spriječava antisemitizam, a da se mladima u cijelom obrazovnom procesu objasni što je holokaust i što se nažalost događalo tijekom Drugog svjetskog rata. Antikorupcijsko vijeće utorak hoćete doći. Na što? Na? Antikorupcijsko vijeće Grmoje. Pa ne, to je predstava cijelo vrijeme, zloupotreba jedne institucije koja je nešto je bila u ranijim mandatima, sad je to sve skupa smiješno. Ne znam, pa gledajte, ova zadnja anketa koja je dosta skrivena bila u smislu rezultata, dakle pokazuje da je HDZ na 30% u osmoj kalendarskoj godini mandata, dakle 16., 17., 18., 19., 20., 21., 22., 23. 30%. SDP, ja mislim, na povijesno niskih 11,5. Ja se ne sjećam kad se to dogodilo. Da je obrnuto, samo bi se o tome pisalo i govorilo. Dakle, 30:11, to je skoro 3:1. To je logično, da se ovdje mora spremati, kad oni svi skupa ne mogu dobiti koliko nije.